Dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Poslije serije sitnih kolača, danas ću malo promijeniti pa ću napraviti nešto malo i modernije. Danas ću za vas raditi moju verziju Ferrero Rocher torte. Bogata čokoladna torta sa lješnjacima, ganašom i vidjet ćete kako to sve izgleda ako ostanete sa mnom do kraja ovoga videa. Pa pogledajte. Najprije ću napraviti 3 čokoladne kore. Ja ću raditi malkice drugačije nego što je uobičajeno da se radi, pa će možda za neke biti drugačije, za neke lakše, za neke komplikovanije, to ćete vi odlučiti. Znači, trebam jednu posudu u koju ću staviti 250 g putra. Ovo će ići u mikrovalnu gdje ću sve da istopim. I 150 g čokolade. Znači ja ću ovo jedno 2-3 minute staviti u mikrovalnu. Pošto se putar i čokolada istopili, samo fino promiješajte da dobijete glatku masu. Ovo vam je brži način ako stavite u mikrovalnu. Sad kad ste ovo izjednačili, dodat ću 250 g šećera. Svaki put umiješajte. Ovdje imam 5 jaja i dodavat ću sad jedno po jedno. Ali budite samo oprezni da čokolada ne bude prevruća, da ne zapečemo jaja. Ovaj način vam je mnogo, mnogo brži. Pa eto, htjela sam da prikažem da kako još možete napraviti, a da i nemate, da vam mikser uopće ne treba. Dodat ću jednu malu kašicu vanilija ekstrakta. Ovdje imam kašiku i pol kakaa i pola male kašice soli. I na kraju postepeno dodajte 150 g brašna. Evo, to je gotovo. Sad sljedeće što radite, podijelite ovu masu na 3 dijela, toliko ćemo peći kora. Kako vidite, ja sam razdijelila i vagnula i sad ako vam to može šta pomoći, trebam 3 kore od 366 g. Vi možete imati malo razlike, to je samo zbog težine jaja, sve drugo trebalo biti vrlo približno. Znači, ovdje sam pripremila za tortu ovaj kalup, stavila sam masni papir i sad ću istresti i peći arenu, palite na 180 stupnjeva Celzijusa i ovo ću peći nekih 15, a možda čak i 20 minuta. Malo protresite i sad ću staviti peći. I dok se kore peku, ja ću ovdje pripremiti ganaš, to će biti jedan od filova. Znači, ovdje imam 175 g čokolade, a ovdje 175 ml slatke pavlake ili kako ja kažem tekućeg šlaga. Znači, ovo sam dobro ugrijala do vrenja i sad ću preliti preko ove čokolade. Evo, malo kad je odstajalo, sad ću samo promiješati i dobit ćemo fini ganaš. I ovo vam je najbrža krema. Možda ne najjeftinija, ali je najbrža. Ovo je malo gušće nego obično što radim, zato što ću dodavati Nutellu u ovaj krem. Sada je na red došao drugi dio. Znači, sad ću ispeći 2 korice sa bjelanjcima i lješnjacima. Za to će mi trebati 6 bjelanjaka i 6 kašika šećera. Ali najprije ću umutiti da se bjelanjci zapjene, pa ću onda dodati šećer. Utila sam čvrsti snijeg i sad ću ručno dodati ostale sastojke. Dodat ću 6 kašika lješnjaka koje sam prethodno prepekla. I dodajte 4 kašike brašna. Ja sam podijelila ovu masu na 2 dijela i ako vam je lakše, u svakoj kori će biti 200 g ove smjese. Ja ovdje imam 2 kruga veličine
kalupa u kome sam pekla torte, to je promjer 25 cm. Sad ću ovu smjesu staviti u vrećicu za ukrašavanje. Ja ću najprije krenuti sa vanjskih dijelova, tako da otprilike znate koliko mase imate da rasporedite. Znači krenite. Važno da ste taj prvi krug nekako. Nježno to poravnajte. Na isti način ću napraviti i drugu koru. Sad ću staviti peći na 180 stupnjeva Celzijusa 10 minuta. I evo došla sam do faze kada trebam fil napraviti ili bolje reći završiti. Ovdje imam 150 g putra koji ću izmutiti onako baš da bude pjenasto. Pa ću dodati ganaš i nutelu. Sad ću postepeno dodavati ovaj pripremljeni ganaš koji sam ranije napravila i koji se totalno ohladio. Također dodat ću i 180 g nutele ili eurokrema. I dobili smo predivnu, finu kremu. I evo, dragi moji, priprema je gotova i sve što je ostalo, samo da nafilujem. Znači, uzmite ovu podlogu za tortu. Krećemo od ove čokoladne kore. Znači, stavite jednu koru. Budite samo oprezni, dosta su nježne. I sad ću naneti fil, ja sam negdje sebi rasporedila, pošto imam 5 kora, na 4 mjesta filujem. Negdje izađe oko 200 g. Preko ovoga sada je fila, stavite bijelu koru. Možda je ovako lakše. Pa ću ponoviti sa kremom. Sad ću ponovo staviti smeđu koru. Pa ponovo kremu. I sad ponovo ovu bijelu koru. I sad ide zadnji fil. Za okolo da bi ukrasili i namazali, ja sam još napravila ganaša sa 150 g čokolade i 150 ml slatke pavlake. Ako vi imate neku drugu ideju za okolo, sve je u redu. I stavljam smeđu koru. I sad, kao i svaku tortu, najprije ću ovu malo ohladiti, to je da se malo stisne, pa ću završiti dekoraciju. Neću previše stavljati kreme okolo, pošto ću staviti rublje mljevene lješnjake. Samo ugrubo stavila ganaš okolo. Sad kad se samo malo stegnulo gornji dio, ja imam ovdje neke motive malo da napravite drugačije. Ja ću ovako staviti po sredini
I sad ću ovdje između samo dodati ove mljevene lješnjake. Evo tako. I sad samo dignute gore i ostaće vam lijepe linije. Evo ja sam sam malo ukrasila sa Ferrero Rocher okolo. Ima još samo jedna stvar, pošto sam ja imala 6 žumanjaka, možda se pitate zašto nisam njih stavila. Ja imam neku ideju šta ću sa žumanjcima, a ja ću vama ostaviti recept ako ne želite da pravite ganaš, da skuhate te žumanjke i šećer. Biće u receptu. I evo, dragi moji, kako vidite, moja torta je spremna da se reže i proba. Kako vidite, izgleda po meni super. Vrlo jednostavna dekoracija, ali jako, jako fina i ukusna. Sad ću narezati da vidite kako izgleda i unutra. Evo, pogledajte kako fino izgleda. Prelijepa Ferrero Rocher torta. I evo, dragi moji, ovo je moja verzija Ferrero Rocher. Naravno, ima jako puno različitih ideja i načina kako možete napraviti, ali sve dok ima puno čokolade i lješnjaka, liči na Ferrero Rocher. Nadam se da će vam se svidjeti ova moja ideja i moj način izrade. To bi bilo sve za današnje naše druženje. Vidimo se ponovo sutra sa nekom novom idejom i novim receptom. Do tada, ostajte mi svi u zdravlju. Prijatno!